logično, ako god se bavi ovcama, ne može biti odličan. Sada pogledajte i ovu priču, puno kraću, efektno, urbanu, građansku, gradsku. Naša rubrika Idemo dalje. Ali ona ima i dodatak, kako otići dalje, a ne otići u Njemačku. Dakle, idemo dalje, a ostajemo ovdje. Nedim i Elma su momak i djevojka iz Maglaja, studiraju u Sarajevu. Ona je naučila i naslijedila zanat od svojih roditelja. Da bi opstali, otvorili su malu zanatsku radnju, preciznije servis, klasični servis kakvi više nema. Dakle, bave se popravkom obuće, kožne galanterije, tekstila, tačno je sve vrste tih sitnih malih popravke. I u tome je kvaka. Naša djeca, mlada, pismena, školovana, koja idu na zapad, bit će baš to tamo, serviseri, usluga svima. Da prostite i periguzi, njegovatelji staraca. I samo rijetki će uspjeti u nakani i ostvariti svoje snove. Neki dan sam u Pragu u Češkoj sreo trojicu sjajnih momaka, tri jabuke iz Tuzle. Tamo studirali retotehniku. Neki profesor ih gnjavio dok ih nije otjerao. Otišli u Njemačku da završe školu za njegovatelje. Hej, sa elektrotehnike u sred studija u Njemačku u školu za higijeničara. Nedim i Elma rade obratno, bit će serviseri, a kada završe školu bit će funkcioneri. I šala je i zbilja kada kažu to je radnja od koje ćemo se školovati i od koje ćemo naučiti dosta toga za život, pa kada jednog dana budemo funkcioneri, da imamo dobro iskustvo sa narodom. Dvadesetogodišnji Elma Husanović i Nedim Delić svijetli su primjer mladih ljudi u našoj zemlji. U vrijeme kada većina ne preuzima inicijativu za svoju budućnost, već žive na račun svojih roditelja, njih dvoje pokazali su da može drugačije. Iz Maglaje u Sarajevo dolaze zbog studija na Fakultetu političkih nauka. Sa samo 20 godina odlučuju pokrenuti sopstveni biznis, obućarsko-kožarsku radnju, a sve to kako bi sami finansirali studije. Ja radim popravke kožne galanterije, tekstila, promjena rajfešlusa na jaknama, skraćivanje hlača, sužavanje hlača, promjena rajfešlusa na hlačama, farbanje kožnih jakna, također radimo farbanje obuće, radimo popravku obuće, sve vrste popravke, džoninje, lijepljenje, promjena isto rajfešlusa, na primjer ako vam je čizma uska, možemo i proširiti, ako je široka, može se sust, petu, možemo presvući. Ovaj zanat su naslijedili od Elminih roditelja, čija radnja egzistira još od 1988. godine u Maglaju. Svaki slobodan trenutak koristili su kako bi naučili što više o ovom poslu, a prije 4 mjeseca otvaraju vlastitu radnju. Radio sam u to vrijeme u firmi, skoro godinu dana. Tako da sam prihvatio to, volim izazove, prihvatio sam to, učio sam se čitavu godinu, poslije posla, prije posla. A ja sam već davno, nekada s mamom na raspustu, uvijek radila i pomagala joj. I poteškoće na koje su nailazili kada je riječ o pronalasku prostora nisu ih obeshrabrile. Pronalaze općinski prostor koji su u potpunosti sami morali renovirati i adaptirati za potrebe posla. Moral nam je pao, rekli smo da to nije to, da to nije pravo rješenje. Odustali smo prvenstveno. Budem u radnji, nešto uradim, podim na fakultet, dok sam na predavanju razmišljam šta trebam raditi kad dođem u radnju, kad sam u radnju razmišljam šta trebam raditi kad dođem kući i tako. Onda neke stvari koje ne znamo sami raditi, moramo slati u Maglaj. Prvi planovi su da ovu radnju zadržimo, to jest da opstane i nakon našeg školovanja, pa da nađemo sebi poslove u našim strukama koji smo završili. Mi smo dokaz da se u Bosni i Hercegovini može. Idemo dalje!